Iza nas je još jedna godina. Godina u koju smo zakoračili nastavljajući započeto. Međutim, vjetrovima se svidjelo raspršiti našu sigurnost i iskušati povjerenje. Izabrali smo da nas izazovi izaberu. Prvi puta u povijesti dobili smo priliku sudjelovati u radu Hrvatskog sabora. Prvi puta u povijesti naš glas i naše potrebe stopile su se u jedno s našim narodom u Republici Hrvatskoj. Po prvi puta u prethodnoj godini dogodilo se toliko toga. Izgradnja vrtića Marija Petković-Sunčica u Subotici. Obnova igrališta i vrtića Marija Petković-Biser u Aleksandrovu. Izgradnja pastoralnog centra i vrtića u Tavankutu. Novi krov na zgradi Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata. Sustavno financiranje od strane svih županija Republike Hrvatske. Stipendije za studente i učenike koji studiraju u Republici Srbiji. Mnogo toga bilo je i nastavljeno. Izleti i ekskurzije za učenike koji daju posebnu čar obrazovanju na hrvatskom jeziku. Mali i veliki maturalac. Ljetovanje u Novom Vinodolskom. Razmjena učenika u Žrnovnici. Programi profesionalne orijentacije. Prijevoz za učenike od kuće do škole. Stručni skupovi za učitelje, nastavnike i profesore. Pohvaljivanje i nagrađivanje najboljih učenika u nastavi na hrvatskom jeziku. Prijem za naše prvašiće. Ovoga puta i naše srednjoškolce. A hrvatski jezik s elementima nacionalne kulture prvi puta smo otvorili i u Lemešu. Koncert klape u sinagogi. Manifestacije od značaja za našu zajednicu, Srijemci Srijemu, Šokci i baština i Bunjevci bez granica. Program prekogranične suradnje za naše udruge kulture i crkvu. Te podrška ministara i Vlade Republike Hrvatske. Nacionalna vijeća nacionalnih manjina u Republici Srbiji uspješno smo koordinirali. A i Savjet Vlade za Hrvate izvan Republike Hrvatske dobio je svoje 2 nove članice. Vijećnici Hrvatskog nacionalnog vijeća promišljali su skupa o donošenju odluka koje je izvršni odbor uspješno provodio u djela. Započete su i nove stvari čiji nas završetak uskoro očekuje. Novi studio hrvatske riječi u našoj matici. Projekt 7 malih matica i projekt Naše suvenirnice. Započeto je i snaženje Hrvatskog nacionalnog vijeća novim kadrovima, s kojima su se otvarale nove ideje. Nove ideje starih vrijednosti. Zajedništva, posvećenosti i beskompromisnog otvaranja prilikama koje smo uistinu kao zajednica
zaslužili.